21. lipnja radovi na novoj srednjoj školi i sportskoj dvorani u Donjem Holjcu bit će završeni. Inače, stara škola sa svojih 2300 četvornih metara prostora nudila je mogućnost isključivo dvosmjenskog rada od 7 do 19 sati. Sada prelazimo dodajući dvoranu, znači 4600 kvadrata, što će nam omogućiti prema ovim sada situaciji, znači sa ovih 17 i ako bude i 18 razini odjela bez problema prelazak u jednosminski rad. Znači kompletna oprema, sve ono što dolazi, moderna oprema će u svakom slučaju podići razinu kvalitete rada u srednjoj školi Donji Miholjac i unatoč tim uvjetima postizali smo dobre rezultate, a nadam se da će ih sve više i više sada biti još i boljih rezultata. Srednju školu Donji Miholjac pohađa 243 učenika podijeljenih u 17 razrednih odjela s tendencijom porasta broja učenika posljednjih nekoliko godina. Škola nudi strukovno i gimnazijsko obrazovanje. 70-ak učenika pohađa gimnazijski program, a strukovni je u području ekonomije, trgovine, hoteljerstva i turizma, poljoprivrede i strojarstva. Dakle, vidimo da smo obuhvatili veliku većinu područja i naravno cilj je da se programi šire, da se prepoznaje i uveže sa potrebama tržišta, odnosno sa potrebama ovoga područja, da bi evo, se škola dalje razvijala i da bi mladi koji završavaju škole ostajali na ovom području i bili stekli tu naobrazbu koja je potrebna. Upravo su zbog stare derutne školske zgrade mnogi srednjoškolci radije putovali čak i u 50 km udaljeni osijek. Dobivanje ove nove škole ja sam siguran da će nam porasti i broj učenika koji će ju pohađati budući da je dosta djece napomenulo da ne žele ići u, onakve neuvjetne, u onakvu neuvjetnu školu, tako da evo ovime dobivamo jednu veliku stvar i mislim da će to isto tako biti jako dobro i za daljnji razvoj Donjeg Miholjca. Po završetku građevinskih radova kreće se u opremanje učionica, a školska zvona po prvi puta zazvoneće će s početkom nove školske godine. Iduća školska godina, to jest, ov, Iduća akademska školska godina ovaj, koja započinje prvim devetim će se ovaj, odvijati upravo u novoj školi. Što je bitno za napomenuti još to je da je vrijednost preko 50 milijuna kuna cijele investicije. Investicija je 80% financirana od strane ministarstva, 10% od strane grada Donje Miholjice i 10% od strane osječko županije. Osim same škole i dvorane, uredit će se i vanjski sportski tereni, parkiralište i pješačke površine. Ukupno uređena površina iznosit će preko 8000 četvornih metara, a na mjestu stare škole hortikulturno će se urediti park koji će dodatno uljepšati izgled jedne od najmodernijih školi u Hrvatskoj.